Mislim, nikako, ja sam protiv toga, razgovarali smo sat vremena, ja sam objasnio svoje stavove, on svoje, dakle, mi razgovaramo, sad možda mislimo isto o tome, ne mislimo isto i građanska BiH, tako kako se zamišlja, naprosto ne da nije moguće, nego nije u interesu Hrvatske. Mi smo granična država i status Hrvata tamo mora biti status jednakopravnog konstitutivnog naroda koji će sam birati svoje predstavnike u dom naroda, jer to je dom naroda, to je genitiv množine, ponavljam Grliću ako znaš hrvatske padeže, to je genitiv množine, ne jednine, dakle to je dom konstitutivnih naroda koji svoje zastupnike biraju pripadnici tih dotičnih konkretnih naroda, jedan od njih je i hrvatski narod. Kako stvari sada stoje i kako će stajati još više na jesen, hrvatske predsjednike iz nekih županija, hrvatske predstavnike, ne predsjednike, biraju ljudi koji nisu Hrvati. Nisu Hrvati, jer Hrvata tamo nema. Izborno povjerenstvo je preuzela jedna politička opcija. Dakle, zaočekivati je da će postaviti kriterije koji škode Hrvatima i tako dalje i tako dalje. Ja se time, nažalost, bavim svaki dan, a Plenković se bavio lobiranjem u PIXSELL-u i rješavanjem globalnih konflikata na ruskoj ploči.